Dobar dan, dragi prijatelji, želim vam pokazati kako se registrirati i raditi White Beans. Evo, jednostavno ode se na Google pretraživač, upišemo White Beans, odemo na stranicu, prebacimo na engleski, kom je lakše, meni je lakše, i ovdje se registriramo. Opet prebacimo na engleski, jer se vraća na njemački. Tu upišemo korisničko ime. Pošto mail koristimo kao korisničko ime, ja upišem mail svoj. Odnosno, možete svoj mail, ovdje lozinku koju ćete koristiti. Ovdje mail osobe koja vam je preporučila White Beans. Ove dvije označite da imate 18 godina. Normalno. Ovdje ime. Poželjno je bez kvačica. Dobit ćete hieroglife, prezime, mail adresa. Ovdje izaberemo državu. To zna biti naporno malo. Idemo dalje. Ovdje datum rođenja, normalno, mjesec, godina. Ovdje koju smo školu završili, srednju školu. Ovdje bračno stanje. Ovdje trenutna zarada 0 do 500 eura. Adresa. Broj. Jednostavno upisujete svoje podatke. Ovdje upisujemo koju smo školu završili. Recimo, upisao sam prije ekonomiju pa mi je ostalo ugostiteljstvo. Zanimanje kuhara. Ovdje ćemo dokazati da nismo robot, da smo čovjek. Moramo prepisati ovaj tekst koji vidimo u ovom malom prozorčiću. I tu stisnemo. Sad se možemo već logirati, upisati mail koji smo stavili prilikom registracije. Tu svoju lozinku. I ovako ulazimo u svoju kancelariju ovdje da se slažemo. Potvrdimo. I sad smo u svojoj kancelariji. Odlazimo na svoj profil. Prebacimo opet na engleski. Ovdje moramo ubaciti dokumente da se verificiramo da smo ta osoba. Evo vidite, imamo 3 dokumenta. Prvi dokument može biti prednja stranica osobne. Drugi dokument, zadnja stranica osobne. A treći dokument može biti vozačka dozvola, može biti račun za telefon, za vodu, za smeće, bilo šta gdje piše vaše ime i prezime i adresa da se verificira da je to ta osoba. I ovdje kliknemo. Čekamo da nam potvrdi se. Evo, potvrđeno je. I sad možemo početi raditi posao. Odlazimo na svoj račun. Odemo dolje. I ovdje ispod crvenog X stisnemo ova slova. Otvara nam se novi prozor. Tu se ponovno moramo logirati. Opet mail koji smo stavili tamo. I lozinku. I evo, sav posao je od ove dvije slike izabrati koja nam se više sviđa. Danas moramo dvije to odraditi. Evo, jednu sam napravio. Sad ove dvije koja nam se više sviđa. Evo, ova recimo. I za danas je posao gotov. Ovdje se odjavimo. Ovako.
Možemo zatvoriti tu stranicu. Sad ovdje možemo, mogli bi refreshat, znači osvježiti stranicu i umjesto ovoga x, dolje gdje je bio x, nam se treba pojaviti kvačica. Evo ga. Znači danas smo završili posao. To je sve. Hvala.